Ne o tome da li u konačnici taj most treba. Da, ali ne sada. Evo sad dolazimo do seta, ja mislim, najzanimljivijih pitanja za naše gledatelje. Ovako, rekli ste da ste protiv raspodjele domovine. I isto tako, i vidjeli smo sad primjer THT-a, da isto to ste optužili. No, kad uzmemo u obzir što se događala privatizacija u Hrvatskoj 90-ih, što je ostalo? S tim da bi vas podsjetila da ste 90-ih i vi bili na vlasti. Da, ja se rado prisjećam tih godina i uistinu sam ponosan na te godine, jer to su bile godine stvaranja Hrvatske države. U tim godinama je bilo i pogrešaka. Jedna od pogrešaka je donošenje zakona o privatizaciji i u sadržaju i u trenutku kad je donošen. Ali ono što ljudi zaboravljaju, i uvijek želim to podsjetiti, tada je predsjednik Sabora bio Stipe Mesić. Tada je predsjednik vlade bio Josip Manolić. Danas kad je Mesić govori i vrlo često priča o privatizaciji, zaboravlja da je on potpisao taj zakon. On je najizravnije odlučivao kakav će sadržaj toga zakona biti. Mi koji smo bili zastupnici, malo smo o tome znali i nama je bilo naprosto naređeno da dignemo ruku za to. Ali on koji je bio u poziciji i koji je znao o čemu se radi, je, ako je mislio da to ne valja, mogao nešto napraviti. Osim toga, on je prvi sudjelovao u privatizaciji. On se baca blatom na druge, a zaboravlja da je njegova kćera. To znači on kupio velik paket dionica u Našičkoj cementari. Iz HDZ